Zovem se Sandra Krpan i kandidatkinja sam za zamjenicu gradonačelnika grada Rijeke. Već 20 godina radim u osnovnoj školi Milan Brozović u Kastvu, a od 2008. godine sam ravnateljica. I ono što često znam reći svojim učenicima, ne možete biti svi odlični i prolaziti s 5, ali ono što možete, možete iz ove škole izaći kao dobri ljudi. Kao zamjenica gradonačelnika brinut ću se o djeci grada Rijeke. Djeca su u našem fokusu, u izbornom programu SDP-a, jako važne su ona naša budućnost. Bitno nam je da osiguramo jednaka prava za sve. Ono na što sam izuzetno ponosna što grad Rijeka provodi program građanskog odgoja. Mi želimo djecu koja su uključena aktivno u život grada i doista vjerujemo da od njih imamo mi stariji što i naučiti. Kao žena u politici želim da je još žena u politici i doista ću se zalagati za ženska prava u politici. Žene, možete sve, dođite i pridružite nam se. Žene se moraju osjećati sigurno u ovom gradu i doista kada žena više participira u politici, svijet ide nabolje.